položeno cvijeće ispred spomen ploče doktora Ivana Pernara. Hrvatska uskoro dobiva prvu etičnu banku. Radi Šerbeđija gost Baltazarovog dnevnog boravka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Članovi Zaprešićke podžupanijske organizacije Hrvatske seljačke stranke okupili su se ispred spomen ploče doktora Ivana Pernara u Hrastini. Tamo su odali počast ovom borcu za hrvatsku državu i nacionalni identitet. Polaganjem cvijeća ispred spomen ploče doktora Ivana Pernara obilježeni su dani HSS-a Zaprešićkog kraja. Lani smo napravili u suradnji sa Maticom Hrvatskom ovo spomen obilježje. Želimo sačuvati misli ovoga kraja, iskoncentrirati ih na jednog čovjeka koji je stvarno dao svoj doprinos, prije svega kroz Hrvatsku seljačku stranku koja je tada bila politička snaga u Hrvatskoj državi, ali ono što je bilo izuzetno važno je da je on i te Radićeve misli i Radićevu ostavštinu čuvao i u emigraciji dugi niz godina. Spomen ploča napravljena je u suradnji s Maticom Hrvatskom Zaprešić, a djelo je akademskog kipara Dragutina Grgasa Belog. Bila mi je izuzetna čast i zadovoljstvo realizirati ovaj spomen objekt ovdje koji je govorio o Ivanu Pernaru, dakle našem hrvatskom patniku koji je stradao onaj pucnjavi u skupštini, koji je obnašao značajne dužnosti dok je recimo Radić bio u zatvoru. Čovjek koji je ponikao sa ovih prostora, tu sa ovog dvorišta, koji je svoju prvu životnu oranicu upravo zaorao u ovom dvorištu, da bi recimo kasnije i otvorio jurističku advokaturu u Zagrebu. Moj deda i stric. O njegovoj rodnoj kući u Hrastini, kod koje je smještena spomen ploča, brine se njegov nećak Milan Pernar. Ja održavam ovu kuću, htio bi ostati da uspomena na moje prece, sačuvati ju jer su bili vredni, marljivi i ne bih htio da se sruši dok ja živim. Doktor Ivan Pernar umro je nakon duge i teške bolesti u New Yorku, a metak kojim je pogođen tik do srca u Beogradskoj skupštini nosio je u tijelu do kraja života. Horvat, kako se zove župnik? Zadruga za etično financiranje planira već sljedeće godine dovršiti jedan od svojih ključnih projekata, osnivanje prve etične banke u Hrvatskoj. Banka će funkcionirati i raditi u skladu s modelom etičnog bankarstva i vrijednostima koje podržava zadruga. Zadruga za etično financiranje osnovana je 2014. godine od strane 101 osnivača, što je najveći broj osnivača jedne zadruge do sad zabilježen u Hrvatskoj. Osnovana je s ciljem osnivanja prve etične banke u Hrvatskoj, koja će se po mnogo čemu razlikovati od klasičnih banaka. Razlika je u tome da u etičnoj banci, ono tipično, nećete imati naknade za one troškove koje banku ništa ne koštaju. Naprimjer, izdavanje bona 2, vođenja računa, internet bankarstvo, kreditne kartice, sve te troškove nećete imati. Specifično je još da etične banke ne financiraju nenamjenske, ne daju nenamjenske kredite. Važno je još reći za razliku između etične banke i tipične komercijalne banke je da svaki član zadruge ujedno je suvlasnik banke, svaki čovjek ima jedan glas i ovdje nije centar moći da je banka, nego je banka servis, a sve bitne strateške odluke i za financiranje banke i za područje koje će banka financirati donose se unutar zadruge. Etična banka će služiti kao financijska poluga za životne potrebe članova zadruge, kao i za realizaciju njihovih projekata. Zadruga je radila na niz projekata, bilo je projekata u obnovljivim izvorima energije, gdje smo radili održivi kampovi, radili smo projekte povezivanja naših hotela sa našim poljoprivrednim proizvođačima, imamo svoje ZEF računovodstvo gdje smo se specijalizirali za vođenje računovodstvenih usluga zadrugama. Mi smo i na temelju povjerenja koje su nam dala Federacija etičnih banaka Europe dobili dio sredstava za financiranje lagova i njihovih programa, mjeru 19.1, i sada smo predogovarali za financiranje mjere 19.2 i 19.3 i 19.4.
Banka bi sa radom trebala krenuti već od sljedeće godine, što će članovima zadruge, među kojima i Lag Sava sa našeg područja, uvelike olakšati djelovanje. Dakle, što se tiče banke, mi smo 11.10. predali dokumentaciju koja je potrebna za dobivanje licence. U našim formalnim i neformalnim razgovorima sa HNB-om očekujemo da bi licenca mogla biti do kraja godine. Ako to bude tako, mi očekujemo da bi u prvom kvartalu iduće godine da bi banka krenula sa operativnim radom. To znači da bi svi mi koji smo unutar zadruge mogli otvoriti svoj prvi tekući žiro račun ili tipični bankarski proizvod i da bi mogli plasirati prvi kredit unutar naših članova. Projekt etične banke kao i sama zadruga omogućit će okupljanje svih zainteresiranih za razvoj ekonomije utemeljene na demokratičnosti, društvene odgovornosti, transparentnosti i solidarnosti. Jedan od najpoznatijih hrvatskih glumaca svjetskog kalibra, Radi Šerbedžija, posjetio je veleučilište Baltazar. U sklopu projekta Baltazarov dnevni boravak ispričao je studentima zanimljivosti svog života, dok mu je društvo činila njegova životna suputnica Lena Udovički. Razne emocije proživljavao je Rade Šerbedžija zajedno sa studentima menadžmenta u kulturi Zaprešićkog veleučilišta. Od prvog kontakta s glumom do današnjih projekata Glumačke akademije i kazališta Ulisis prošao je toliko mnogo, a dijelić svog iskustva podijelio je sa studentima. Bila je super, lijepa, divna večer. Nisam mislila da je gospodin tako tkačen, super. Pa bilo je prekrasno. I Lenka i Rade su zapravo predivni gosti od kojih svi mi možemo puno naučiti. I ne samo u umjetnosti, nego i ovome što je nama tu cilj u menadžmentu u kulturi. Je li vam dosta više ovako govoriti vaše iskustva i života? Jeste. No ipak imao je Rade strpljenja i volje razgovarati o svojoj prošlosti, prvim menadžerima, ali i susretima s Angelinom Jolie. Budućim zaposlenicima u kulturi uputio je i vrijedne savjete. Biti svjestan da to što činiš, činiš sa dubokim uvjerenjem da činiš nešto dobro djelo za ovu zemlju, za ovaj narod, da kultura nije trgovina bilo čim, nego da kultura je akcija. Činim ono što bi trebalo činiti da ovaj narod postane bogatiji. Iako se u kulturu u današnje vrijeme vrlo malo ulaže, poznati hrvatski glumac napomenuo je kako je rad u kulturi zaista vrijedan. Pa vidite, to svjedoče neki ljudi svojim životom, kako su preživjeli. Nadam se da sam jedan od njih. Projekt dnevnog boravka u potpunosti su osmislili i realizirali studenti Damir Ključarić, Krešimir Gotlin i Maja Jurić-Ivoš. Kako i sami kažu, doći do ovakvih zvijezda nije nikakav problem. Pa znate što ću vam reći? Uglavnom, najveće zvijezde su uvijek najlakši suradnici. Oni koji su malo manje zvijezde vrlo su često puno teži za dobiti ih u goste. Dnevni boravak će se nastaviti, a najavljeno je kako će sljedeći gost biti bivši suradnik Rade Šerbedžije, glazbenik Darko Rundek. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, u ponedjeljak 7.11. od 8 do 14 sati u prekidu opskrbom električnom energijom bit će ulica Maršala Tita u Zaprešiću od broja 73 do 95 te od broja 84 do broja 102. Policija tijekom proteklog dana zabilježila dvije prometne nesreće te ponovno podsjeća građane na provođenje preventivno-represivne akcije Stop alkohol, droga i brzina. Više informacija slijedi u izvješću. Dana 3. studenog dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u mjestu Brdovec ili Gregorića kod grad 49 i jedna prometna nesreća sa ozlijeđenom osobom koja se također dogodila u mjestu Brdovec u ulici Ilije Gregorića kod grad 35. gdje je došlo do naleta osobnog automobila na pješakinju, kojom prilikom je ista se dobila ozljede. Policijski službenici prometne policije izvršili su očevide. Obavještavamo sve građane kako je od dana 28. listopada do 1. prosinca zatvoren sav promet Krapinskom ulicom u mjestu Jablanovec od trgovačkog centra Westgate do ulice Marinka Bašića zbog izgradnje novog sloja kolnika.
i ponavljam obavijest kako će policijski službenici Policijske postaje Zaprešić tijekom vikenda provesti akciju alkohol, droga i brzina. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći tjedan, a do tada, doviđenja.